Zovem se Marko Kezerić, iz Zagreba sam, imam 31 godinu. Bolujem od MS-a već 2,5 godine. Inače se u slobodno vrijeme bavim sportom, planinarenjem, trčanjem i ostalim rekreativnim sportovima. Naravno, prijavio sam se na Grave maraton i svakako bih preporučio svima da se, kao i ja, prijave i da se pokrenu. Trčanje mi je važno iz razloga što se nakon takvog tipa treninga odlično osjećam. Uglavnom me to potjera da izađem van, da kada odtrčim zapravo znam da sam nešto dobro učinio za sebe. Pokrene mi se cijelo tijelo i izvrsno se osjećam nakon toga. Na Grave noćnom maratonu otrčit ću prvi puta 10 km, inače snimam nekoliko utrka iza sebe po 5 km i to sam uspješno odradio i sada se eto pripremam za prvu desetku. Nije me strah, ako neću moći staću i odmorit ću pa ću opet krenuti. Pa trčanje svakako možda okosnica bilo kakvog sporta, ljudi su od pamtivijeka trčali, to im je nekako osnovna aktivnost, na kraju krajeva lovili su trčići. I mislim da je trčanje, čovjek je prilagođen dugom trčanju, sama fizionomija mu je prilagođena da trči, da se kreće, da bude aktivan. Mislim da je trčanje svakako aktivira cijelo tijelo, podistri um, i na kraju krajeva hormon sreće odradi svoje. Pa svakako treba promijeniti prvo navike prehrane, nakon toga možda nekakve navike pesimističkog razmišljanja, a onda na kraju i pokrenuti se na kraju krajeva. U svakom slučaju preporučio bih da prvo krenu i hodat, a nakon toga krenu trčati. Znači, postepeno dizati nekakve ljestvice, u svakom nekakvom boravku u prirodi ili možda ciljano ako čovjek hoće trčati, treba odrediti određeni cilj kojeg želi ostvariti, a onda krenuti trčati i vidjeti do kojeg cilja zapravo možemo stići. Nakon toga je samo stvar vježbe. Pa u svakom slučaju svatko treba doći tamo, bit će fantastična atmosfera, bit će noćni maraton, općenito na trkama je jedan specifičan naboj, svi se dođu na pjecat, a zapravo uopće nije taj neki naboj nekog lošeg natjecanja, nego su svi nekako zajedno. Kada 2000 ljudi krene na startu, mislim da će to biti svakako neopisivo iskustvo za bilo koga da se priključi. Na kraju krajeva ima najmanja utrka unutar tog maratona koja je 4,2 km i mislim da to svakako može ako ništa odreći. Pa svima bih poručio svakako da se pokrenu, da počnu biti fizički aktivni, da izađu iz svojih stanova, kuća, na friški zrak, na prirodu, s obiteljem, općenito sa prijateljima i da je provode vani, da rade nekakvu aktivnost, a ljudima sa MS-om mogu jedino poručiti da možemo sve.